Dakle, kao što sam rekao, dobili ste deklasificirani podatak od NATO-a koji vrlo izričito govori te stvari. Prvo imamo pismo načelnika oružanih snaga, glavnog stožera, koji govori dvije stvari. Pod broj 1, NATO ovom misijom ne postaje i neće biti strana u sukobu. I točka 2, provedba ove misije operativno se vrši na području članica NATO-a. Već to govori. Druga stvar, unatoč tome, Ministarstvo obrane u svojoj odluci koju šalje predsjedniku Republike Hrvatske stavlja dodatno ograničenje u kojem također stoji časnici, pripadnici Hrvatske vojske, odnosno dva časnika koja idu u Wiesbaden u Njemačku, ne mogu otići ni na teritoriju Ukrajine, niti na bilo koji teritorij države koja nije članica NATO-a, dakle niti u Švicarsku, niti u Austriju. Vrlo jasno i ovo, zašto je predsjednik vlade tražio deklasifikaciju, da se razbije posljednja obmana hrvatskog naroda, da će hrvatski vojnici, što je krenulo od predsjednika Republike, ići u Ukrajinu. Dakle, vrlo jasno, vrlo decidirano, sve je jasno, sve je činjenično, sve je dokazano. Nema više ničega da se netko može za nečega sakriti. Zar je zaista on rekao da će hrvatski vojnici ići na teritoriju Ukrajine? On je rekao da će dio pripadnika misije ići na teritoriju Ukrajine. Zar nisu to donekle deklasifikacije podataka i pokazalo? On kaže da njemu to je nalog. Pa dobro da ste ovo pitali. Dakle, sa jedne strane imamo izjave, imamo priopćenja na stranici predsjednika Republike Hrvatske, imamo gostovanja u dnevnim emisijama, imamo i ankete medija. Dakle, ankete medija koje su bile jeste li zato da hrvatski časnici, odnosno vojnici, idu u Ukrajinu. A zašto su te ankete bile rađene? S druge strane imate kolegicu Selak Raspudić koja je i na odboru za obranu predstavnik ureda predsjednika citirala govor Milanovića. Imate jučer na, čini mi se, RTL Dnevniku ili preksinoć, kada je pušten video prilog vezano za izjave gospodina Milanovića. I ovo drugo što ste rekli, dakle, deklasificirano. I kolega Bauk je danas rekao da je predsjednik Republike Hrvatske javno iznosio ono što je deklasificirano. Ja ne znam da li se nešto što je klasificirano i sa razlogom klasificirano, ne od strane MORH-a ili države, nego od najjačega obrambenog saveza na svijetu, NATO-a, se smije govoriti javno. Ja ne znam da li neko to pitanje postavio Bauk. Kako je predsjednik Republike Hrvatske iznosio u javnost nešto što je klasificirano. A predsjednik vlade Republike Hrvatske zatražio od pravne službe NATO-a deklasifikaciju da bi se moglo s tim izaći i u Hrvatskom saboru i u javnosti.